Ovaj je projekt satkan od dobrih dijela plemenitih ljudi i trajan je spomen njihove velikodušnosti. Zato iskreno i od srca zahvaljujem svima koji su bilo molitvom, bilo donacijom pomogli u njegovu ostvarenju. Osobitu zahvalu upućujem autorici projekta Eni Bičanić, koja je u suradnji s konzultantima gospodinom Miljenkom Vajs, tadašnjim direktorom Zavoda za ekološki inženjering, Brankom Horvatom, Valentinom Habdija i Natalijom Mavar velikodušno darovala projekt Križnog puta. Ovo je bilo moguće samo uz neprestanu i velikodušnu potporu gospodina Miljenka Vajsa, kojeg od srca pozdravljam i zahvaljujem što je bio optimist i nadahnitelj. Za veliku donaciju prirodnog kamena zahvaljujem tvrtki Rudist, osobito direktorici gospođi Ozani Kraslić, diplomiranom inženjeru rudarstva i načelniku Ministarstva gospodarstva, rada i poduzetništva, gospodinu Draganu Krasliću. Veliku zahvalnost izražavam mom dragom nečanku, velečasnom Nedjeljku, ovdje prisutnom, za koordinaciju nabave drvnog materijala i izvedbu drvnih skulptura. Zahvaljujem i gospodinu Davoru Jankoviću, šumarija Popovača, za donaciju drvnog materijala. Donator željezničkih pragova je HŽ Infrastruktura Zagreb. Na donaciji biljnog materijala zahvaljujem Šumarskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, osobito profesoru dr. Damiru Drvoderiću. Zatim Hrvatskim šumama, Upravi šuma podružnica Zagreb, osobito gospodinu Krun Jakupčiću. Velika hvala i obitelji Vrčković, gospodinu Branku Peciku, tvrtki Hortikultura, osobito gospodinu Zlatku Krizaniću i tvrtki Poljoprom, obitelji Maračić, roditeljima našeg dječjeg vrtića, generacija koja sada polazi u školu, tvrtki Grupa Stitić i gospodinu Goliću na spremnosti prijevoza i dovoza biljnog materijala. Za donaciju drvne galanterije zahvaljujem mom bratu Juraju Pišković, a tvrtki Beton Lučko na donaciji rubnjaka u staze. Za tokarske radove zaslužan je gospodin Mirko Jagačec, kojem toplo zahvaljujem. Svaka postaja donacija je pojedine obitelji, osobe ili skupine vjernika. Od srca im hvala za njihov dar. Nabrojit ću njihova imena. Obitelj Puljić, obitelj Husnjak, Dragutin i Ružica. Obitelj Krčević-Savić i Pustijanec. Obitelj Bagarić. Djeca i mladi kuće Svetog Josipa. Zajednica Karlovskih lajka. Bertović Marko i Marija. Vjernici Leskovca, Demirja i Stupnika. Dubravka Ban Hadović. Obitelj Pavković. Mladi Karmela Božanskog srca Isusova. Ivanka i Nikola Raguš. Velečasni Alen Lulić. Obitelj Mikić Ante Jana i Josip Frančić. Miroslav Bijelić. Obitelj Vidaković Zvonko i Sandra. Donacija može djeca donatore postaje. Donacija drvene statue Gospe Karmelske i uređenje staze u predprostoru Križnog puta dar je gospodina Drage Novoselca. Hvala i ocu Dariju, doktoru Petru Krešimiru Hodžiću, gospodinu Mati Krajini, profesorici Luciji Ljubić, sestri Lidiji i svima koji su svojim idejama, savjetima i stručnošću pomogli u pripremi vodiča.
obitelji Matijević za njihovu tihu i djelatnu prisutnost u našim potrebama. Zahvalu upućujem i vrijednim ljudima koji su ovih dana radili na uređenju okoliša. Nikada do sada nije bilo toliko kosilica na našem imanju. Stoga im iskreno hvala za iskazanu dobrotu, a osobito gospodinu Sokoliću na organizaciji. Zbog velikog broja svih koji su se svojim darom ugradili u ovaj križni put, nije mi moguće u ovom trenutku navesti njihova imena. No, naša zahvalnost i molitva ne zaboravlja nikoga. I dobri Bog ne ostavlja neuzvraćenim niti jedno dobro djelo. Svim donacijama, izrečenima i brojnim neizrečenima, ovaj se projekt pretvorio u svojevrsni mozaik dobrote u kojem svaki kamenčić doprinosi ljepoti cjeline. No, ovo djelo još nije gotovo. Potrebno je još kamenčića koji će ga upotpuniti. Sadnja biljnog materijala, specifičnog za pojedine postaje, još uvijek traje, a i uređenje staza još nije dovršeno. Dovršavanju ovog jedinstvenog projekta možete pomoći kupnjem vodiča s Karmela na Golgotu. U prvom dijelu vodiča naći ćete detaljnije objašnjenje križnog puta, a u drugom dijelu nalazi se tekst meditacije križnog puta koji posjetiteljima može pomoći u molitvenom ophodu. I na kraju zahvaljujem mojim dragim sestrama Leskovačke zajednice koje su neumorno svakog dana svoj sat slobodnog vremena provole na ovom prostoru, boreći se s travom i kamenčićima, sadnjom i obrađivanjem tla. Hvala i djeci i mladima iz kuće Svetog Josipa i njihovim odgojiteljima. Hvala današnjim izvođačima pod stručnim vodstvom gospođe Stanele Janković-Marušić. Hvala gospođi Ivani za izradu keramičkih križeva koje želimo danas darovati vama koji ste se ogradili u ovaj projekt. I velika hvala našim uvijek raspoloživim župljankama za fine kolače. Obitelji Strošić za odletke, obitelji Vrančić za priloge, mojim seka Mani Barici i Šogorici bratu za kolače i ostale specijalitete zagorske. Hvala svima što ćemo po dobroti ljudskog srca moći nakon ovog svečanog ophoda produžiti naše zajedništvo uz Božje darove hrane i pića, razgovor i pjesmu. Bog neka vas sve iznenađuje svojim milostima i prati na putovima života. Hvala.